Prije nekoliko dana pokrenuta je humanitarna akcija Svi za Zrinka. Riječ je o teško oboljelom 20-godišnjaku iz Bakra, studentu Pomorskog fakulteta koji ima tumor moždane ovojnice. Do sada su se mnogi uključili u prikupljanje novca koji je obitelji potreban za nastavak liječenja u talijanskom Avijanu. Bakar, gradić pokraj Rijeke, mjesto pomoraca koji glas Hrvatske pronose diljem svijeta. Na putu da im se jednoga dana pridruži, teška je bolest spriječila 20-godišnjeg Zrinka Kaurina, a bio je poput svojih vršnjaka, pohađao prvu godinu Riječkog pomorskog fakulteta, brodostrojarski smjer. Jednom je osjećao glavobolje i slabljenje vida. To se počelo dešavati drugi mjesec prošle godine. CT smo tek uspjeli u 5. mjesecu prošle godine napraviti, gdje je doktor ustanovio da ima tumor od jedne male kvržice. Uslijedila je prva operacija u Rijeci. Prema tvrdnjama liječnika radilo se o naizgled dobročudnom tumoru, do histološkog nalaza. Histološki nalaz smo dobili mjesec dana nakon operacije, gdje je doktor rekao da je to sada jako opasna bolest. Sarkom LHC. Liječnici su, kaže Zrinkov otac, obavili sve potrebne pretrage, no bolest progresivno napreduje, tumor se vraća nakon prve operacije. Otac Franjo i majka Željka sina odlučuju odvesti u kliničku bolnicu Dubrava u Zagreb. Zvao sam doktore u KBC Dubrave, primili su me relativno brzo. Operacija je bila 2.10. Jedan odličan doktor ga je operirao. Nakon operacije i brzo je nalaz došao histicioza LHC. To je već 3. korak dijagnoza. Nakon druge operacije u listopadu prošle godine Zrinko osjeća velike bolove i liječnici u Zagrebu ponavljaju, bolest se vraća. Zrinko u sjedećem položaju spava, tako ga najmanje boli. Slijede kemoterapije, svakoga tjedna putuju iz Bakra u Zagreb. No Franjo samovoljno odlučuje odnijeti nalaze i uzorke na biopsiju u Avijano u Italiju. A iz Avijana stiže vijest o 4. dijagnozi koju Zrinkov otac priopćuje liječniku u Dubravi. On kaže, nemoguće da je Zagreb i Rijeka pogriješilo. Kaže, pokaže mu nalaz taj što je doktor iz Avijana poslao. Kaže, Zrinko više nije hematološki pacijent, Zrinko je onkološki. Liječenje odlučuju nastaviti u Avijanu, no ono je skupo, a obitelj psihički i financijski iscrpljena. U pomoć priskače cijela zajednica, braniteljske i civilne udruge, vatrogasci, grad Bakar, prijatelji i dobri ljudi. Pokreću akciju Svi za Zrinka. U nekoliko je dana prikupljeno više od 300.000 kuna. To je još malo zbog toga što Zrinko ide sada za 5 dana u Italiju. Prva ta terapija i to što mora proći dođe oko 7.000 eura. Međutim, nakon toga ide operacija koja dođe 20.000 eura. Ovo je već 3. akcija. Nadamo se da će biti uspješno. Nadamo se da će Zrinko ozdraviti. U akciju koja se može pratiti i na društvenoj mreži pozivaju sve koji mogu pomoći. U svakom slučaju ljude velika hrvatska srca da pomognu u ovoj akciji Svi za Zrinka. Račun za donacije otvoren je u Hrvatskoj poštanskoj banci. Želja samo jedna. Spasiti jedan mladi život, a to nema cijenu. Podatke kako se i vi možete uključiti u akciju Svi za Zrinka i broj računa ispisat ćemo na našoj Facebook stranici.